Torbica je ostavljena u jednom od dućana u zagrebačkom City centru. Dvojica zaštitara ugledali su je na nadzornoj kameri trgovine. Nije im dugo trebalo da reagiraju. Kada su otvorili torbicu, imali su što vidjeti. U njoj se nalazilo više od 5000 eura. Ubrzo su pronašli dokumente i broj mobitela vlasnika. Doznavši da se radi o Žarku Lovriću, inače državljaninu susjedne Bosne i Hercegovine, odmah su ga nazvali. Tek kad je došao na stadion i kad smo ga mi zvali, u tom trenutku primijetio je da nema torbice. Vlasnika je torbice Zagreb privukao zbog nogometne utakmice. U trgovinu se vratio neposredno prije njezina početka. Pa bio je oduševljen čovjek zato što su nalazili se tu dokumenti, novac i mislim, sve važeće dokumente, putovnice, osobne karte. Zaboravni je vlasnik priznao da često gubi novce, no bez putovnice se ne bi mogao vratiti kući. Iako ih je poslije počastio, zaštitari kažu da mu to nije bila obveza. Pronalaženje izgubljenih stvari samo su dio njihova svakodnevna posla. U ovom trgovačkom centru upozoravaju, posjetitelji često gube svoje stvari. Događaju se, znači ne mora znači da su ovako velike cifre, rećemo po 5400 eura, ali znači novčanik, ne znam, sa nekih 1000-2000 kuna. Svaki izgubljeni predmet zaštitari moraju vratiti. Upozoravaju kupce da paze na svoje stvari. U trgovačkim centrima poput ovog svakodnevno prođe nekoliko tisuća posjetitelja različitih čudi, pa izgubljene stvari nerijetko završe u rukama, nažalost, nepoštenih nalaznika.